11. listopada 1946. zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac osuđen je na 16 godina zatvora i prisilnog rada, te daljnjih 5 godina lišen je svih građanskih prava. Slobodu nije dočekao. Nakon 5 godina u kazneno-popravnom domu u Lepoglavi, nadbiskup Stepinac premješten je u kućni pritvor u Krašić, svoju rodnu Župu, gdje i umire 1960. godine. Ta tri dana, ponedjeljak i utorak i ta nedjelja 7. veljače, bili su zaista teški za njega. Nije mogao uopće niti normalno jesti, nije mogao normalno spavati, nije mogao normalno se kretati, da bi na kraju evo došao i taj posljednji dan u njegovom životu ovdje u Krašiću, srijeda, 10. veljače 1960. godine. Kad je nadbiskup Stepinac preminuo, ja sam već studirao i bio sam u Zagrebu. Prva vijest bila je na televiziji Glas Amerike, odmah neposredno poslije smrti, a tek navečer kasno Radio Zagreb je vrlo šturu objavu dao, samo kratku. U Zagrebu je preminuo kardinal Stepinac. Dakle, postojao je strah da bi Krašić mogao postati mjesto hodočašća, koje bi već samom činjenicom da je to duše je manje mjesto koje je na prvi pogled lakše nadzirati, ali dolazak ljudi to je de facto puno teže ograničavati. Znači, vi bi cijeli areal morali zatvoriti, ne znam, u sljedećim godinama da bi mogli spriječiti takvu vrstu hodočašća. Činilo se možda da je u Zagrebu, u katedrali, dakle, to nekako lakše napraviti, lakše ograničiti. Držim da je to bio glavni razlog zašto se onda odustalo od Krašića i zašto je došlo do odluke da se pokop izvrši u katedrali. Postoje različita druga tumačenja, ali nekako se ovo najviše ističe. Naravno da su se vlasti bojali nebrojenog mnoštva vjernika, jer normalno umro je kardinal, doći će veliki broj ljudi. Tako da je tada u tom trenutku u Krašiću bilo preko 100 milicajaca gdje su sve ulaze zabranili i zatvorili. Jedino ko je imao adresu iz Krašića mogao je ući u Krašić. Dakle, ni svećenici, ni biskupi, niko nije mogao bez posebne dozvole doći ovdje do župnog dvora, do Krašića. U Krašić je bio toliko čuvan tog trenutka da je bilo jako puno i stranih ljudi koje ja nisam poznavao, koji su bili vjerojatno agenti, koji su pazili na svaki pokret svih koji su se tamo našli, ne bi li se dogodilo događanje naroda. To im je bilo nekako strah. Taj jedan strah je bio do te mjere da su to sve praktički trebali odraditi što je brže moguće. U svim gradovima i selima Hrvatske, hrvatski i srpski narod dostojanstveno je proslavio 4. godišnjicu narodnog ustanka. Komunistička partija Jugoslavije još je prije svog dolaska na vlast 8. svibnja 1945. započela obračun s nadbiskupom Stepincem i katoličkom crkvom. Dva uhićenja, pokušaj ubojstva nadbiskupa u Zaprešiću, optužbe o Stepinčevoj protunarodnoj djelatnosti, te konačno podizanje optužnice, na temelju koje je nadbiskup Stepinac 30. rujna 1946. izveden pred montirani politički sud. Narodne mase grada Zagreba izašle su u ogromnom broju na ulice, manifestirajući svoju ljubav prema izvojevanim tekovinama. Kad govorimo o procesu protiv nadbiskupa Stepinca, onda svakako treba taj isti proces gledati u tom srednjoevropskom miljeu, odnosno srednjoevropskom okruženju. Pod tim mislim sljedeću stvar. Naime, prvi proces, prvo uhićenja crkvenih velikodostojanstvenika bilo je ono Jozefa Slipija u Ukrajini. Slipić će 44. postati ukrajinski nadbiskup. Stalin ga uhićuje 45. no međutim njegovo suđenje bit će 47. godine. Dakle, Ukrajinci iz dijaspore Slipija nazivaju
ukrajinskim Stepincem. Dakle, i Stepinac je i za Ukrajince bio isto značnica, model tog staljinističkog terora prema crkvi, staljinističkog terora uopće prema religiji. Prvo se kreće sa njegovim uhićenjem, pokušajem kompromitacije, ali nakon dana i dana ispitivanja, pokušaja traženja nekakvih kompromitirajućih materijala, uvidjelo se da se ničega takvoga nema, onda se kreće u fazu njegovog oslobođenja, razgovora s Titom, gdje se de facto nudi zapravo jedan drugčiji tretman, ako, dakle, katolička crkva u Hrvatskoj pristane na nešto drugo, zapravo na, možemo reći, neposlušnost Svetoj stolici, nije to tim riječima bilo formulirano, ali de facto je bilo tako da kako nadbiskup Stepinac na to ne želi pristati. A kako se je pokazano na neke i malo tako, da se rade čak sama presuda, odnosno sam proces suđenja bio je klasičan, klasičan staljinistički proces, klasična staljinistička kulisa i pozornica. U dvoranu za suđenje nije mogao svatko ući. Dakle, postojale su ulaznice i postojali su djelatnici Odjeljenja zaštite naroda, Jugoslavenske tajne službe, koji su, dakle, strateški bili raspoređeni po dvorani i kao takvi, dakle, dirigirali su uopće auditorijem, odnosno slušateljima procesa protiv nadbiskupa Stepinca. U svojoj završnoj riječi, javni tužilac Narodne Republike Hrvatske zatražio je za sve optužene pravednu kaznu. On je između ostalog rekao: ovaj proces, drugovi, je napokon prilika da se zavedeni trgnu natrag, da shvate težinu zločina optuženog Stepinca, da shvate težinu svih tih terorističkih organizacija i njihovog zločina, da se vrate svome narodu. Čovjek koji je bio u tom vremenu javni tužitelj, Jakov Blažević, najbolju observaciju tog suđenja dao je 1985. godine u intervjuu Poletu. Naime, u tom intervjuu Blažević, gotovo 40 godina kasnije, kaže da mu je žao što je do toga procesa došlo, da do tog procesa nije niti trebalo doći. Ali došlo je samo zato što Stepinac nije bio dovoljno elastičan. E sad se postavlja pitanje što znači ta elastičnost nadbiskupa Stepinca. Pa naime, taj njegov elasticitet, dakle prema javnom tužitelju Jakovu Blaževiću, treba biti takav da nadbiskup Stepinac prizna nešto za što nije kriv. Komunisti da bi bili uvjerljiviji, onda su išli sa nekoliko razina kampanje u javnost, dakle suđenje je bilo jedna razina. Uslijed svih tih, dakle, procesa išli su, da tako kažemo, pridobivanje šire javnosti sa jednom vrlo, rekao bih, primitivnom i kičastom promidžbom provođenom preko dnevnog tiska i posebice preko satiričkog tjednika Kerem Puh, gdje su, dakle, bile grozne karikature koje su trebale samoga nadbiskupa i njegove suradnike prikazati kao koljače zločince. Od 1945. točnije, od 8. svibnja, dakle od ulaska partizanskih jedinica ili jedinica Jugoslavenske armije u Zagreb, pa do kraja suđenja, dakle do 11. listopada 1946. u 4 najtiražnija hrvatska lista, Zagrebačka lista, objavljeno gotovo 1500 tekstova. Ako uzmemo, dakle, svibanj 45. i listopad 46. godine, onda možemo vrlo lako vidjeti da je u tih 500 dana gotovo napisano 1500 tekstova. Za vrijeme čitavog tijeka suđenja, nadbiskup Stepinac bio je prisiljen slušati klevete, laži i poniženja. Već sama činjenica da je na istoj optuženičkoj klupi sjedio i Erich Lisak, visokopozicionirani član ustaške vlade, govori o namjeri komunističkog suda da Stepinca proglasi suradnikom okupatora. Osim toga, u optužnici ga se teretilo i za prisilne vjerske prijelaze srpskih pravoslavaca na katoličku vjeru, zlouporabu službe vojnog vikara, spašavanje NDH te pomaganje u ugrožavanju državnog poretka Federativne Narodne Republike Jugoslavije.
Nadbiskup Stepinac se najvećim dijelom zapravo branio šutnjom, ako je odgovarao, odgovarao je vrlo kratko, jer je očito bio svjestan apsurdnosti svih tih, dakle, optužbi. Sudac i tužitelj su je zapravo jedno te isto. Javni tužitelj Narodne Republike Hrvatske, dakle Jakov Blažević, nije bio samo javni tužitelj, on je zapravo bio taj koji je vodio cijeli proces. Dakle, to je u takvim totalitarnim sustavima, to, dakle, nema tu ravnopravnosti stranaka na sudu, nema mogućnosti obrane. Drugo optuženi dr. Alojzije Stepinac na kaznu lišenja slobode s prisilnim radom u trajanju od 16 godina. Gubitak političkih i građanskih prava u trajanju od 5 godina. Usprkos, dakle, svoj težini koja je pala u tom trenutku na njega, on je iznašao načina kako izaći kao pobjednik iz cijele te priče. Uostalom, u zatvoru je proveo 5 godina, a iz zatvora izlazi zbog međunarodnih okolnosti. Kada se pogleda sve što se tamo događalo, od prehrane nadalje, ja bih volio te koji tvrde da je on imao poseban tretman, da oni imaju takav poseban tretman, vrlo brzo bi počeli tvrditi da su bili u paklu, a ne da su imali poseban tretman. Nakon 1864 dana provedena u Lepoglavi, nadbiskup Stepinac je 5. prosinca 1951. premješten u strogi kućni pritvor i na daljnje izdržavanje kazne u Krašić. Domaći župnik Josip Vraneković, suputnik i supatnik nadbiskupa Stepinca, toga je dana u svom osobnom dnevniku zabilježio. Dolazi ovamo preuzvišeni na novu postaju svoga križnog puta, na kojoj neka mu bude na pomoć onaj komu vjerno služi i ona koju toliko ljubi. Kada je blaženi Alojzije Stepinac, tada nadbiskup Alojzije Stepinac, došao ovdje u Krašić, on se prilagodio normalnom životu kao i ostali župljani Krašića. Najzanimljivije je bilo to što je on i sam onako izjavio u šali svome župniku Josipu Vranekoviću, kada su ga pitali novinari što će on sada raditi ovdje u Krašiću, onda je rekao i dalje ću trpjeti i služiti svojoj dragoj katoličkoj crkvi. Odnos prema Krašićancima je bio kao prema svojim župljanima i svojim najbližima s kojima je i odrastao. Tako da je taj odnos bio i uglavnom idealan. Ujedno i Krašićanci su ga volili, a on je svaki dan služio misu, mogli su ga i vidjeti svaki dan u crkvi, a naročito je nedjeljna misa bila uvijek ta koja je bila njegova misa i kad je crkva bila u potpunosti ispunjena. Njegove propovjedi i su bile vrlo sadržajne i Krašićanci su je vrlo rado slušali. Blaženi Alojzije Stepinac već je rekao župniku Vranekoviću ovdje u Krašiću, kad sve ovo završi, ako Bog da da završim izdržavanje kazne, pozvat ću sve stražare na večeru u nadbiskupski dvor. Ne samo da je molio za njih, nego neću reći da ih je žalio, nego mu je bilo teško kako oni moraju zarađivati kruh svoj, kako moraju na taj način uzdržavati svoju djecu, svoju ženu, svoju obitelj i kako oni moraju vršiti te dužnosti, a ono što je posebno bilo lijepo što je rekao, nikada nije sudio njihove čine, nego je gledao u svakom čovjeku upravo Božje stvorenje. I onda ono što je izjavio, onu lijepu rečenicu, ljubi ono što je Bog stvorio, a ne ono što je čovjek učinio. On je prema miliciji bio izuzetno korektan. Nikad nije prema miliciji, uvijek znao reći, meni je više puta i žao tih ljudi. Moraju jadni i po kiši i po nevremenu čuvat mene i to je bila jedna, kako bih rekao, situacija. A pogotovo kad je on izlazio iz župnog dvora, čim je izišao, odmah je milicajac za njim na 10 koraka
bio u pratnji. Dakle, svojedobno je Tito izjavio da je Stepinčev boravak u Krašiću zapravo bila potpuna sloboda za njega, što je već samom činjenicu da je bio interniran u Krašić, da mu nije bilo omogućeno odlazak iz toga, zapravo govori da tu slobode nema. A i sam život u Krašiću, on je živio u župnome dvoru, na prvi pogled neko bi rekao slobodno, no kada se pogleda zapravo činjenica da je cijelo mjesto zapravo postalo jedna vrsta internacije, ne samo za nadbiskupa, nego i za sve njegove stanovnike, da je bio pod strogom paskom redarstvenih vlasti i uprave državne bezbjednosti. Vidi se da tu nije riječ o nikakvoj slobodi. Potpuna sloboda bi podrazumijevala da je nadbiskup rekao, ne znam, jutro se probudio i rekao, ne znam, idem u Zagreb, pa idem. Znači, takve slobode jednostavno nema. Nemilosrdnost komunističkog režima na svojoj su koži osjetili i članovi nadbiskupove obitelji. Zbog prezimena Stepinac trpili su mnoge nepravde, poniženja, a nerijetko i fizičke napade. Partija je činila sve da bi slomila neslomljivoga. Mi smo imali obiteljsku kuću u Brezariću i jedne noći, negdje koncem petog mjeseca 1951. godine, jedna naoružana grupa ljudi došla je u Brezarić, razbili su jedna vrata na kući, druga vrata i počeli tući roditelje. Mama se nekako u tom trenutku uspjela otrgnut i krenula je vičući u selo. Ljudi su se počeli skupljat, a za to vrijeme oca su izvukli iz sobe i pretukli ga tako da je bio sav u lokvi krvi i u nesvesti, dok su došli seljani koji su mu pomogli. Ja sam tada imao 12 godina i bio sam u kući, gledao kako na brutalan način tuku roditelje. U kući je još sa mnom bio i brat koji je od tada imao 2 godine. Sjećam se dobro, jedan od tih došao je još jedanput ponovno u sobu i rekao, dobro, ovdje više nema nikoga. A ja sam se pokrio tako da me nije mogao niti primijetiti. Mama je bila u drugom stanju i nažalost koncem 11. mjeseca, negdje otprilike desetak dana prije nego je kardinal došao iz kaznionice u Lepoglavu u kućni pritvor u Krašić, ona je preminula u porodu sa sestrom. Sestra je još na životu. Nadbiskup Stepinac umro je na glasu svetosti kao kardinal Svete Rimske crkve, premda kardinalsko ruho nikada nije odjenuo. Umro je kao zatočenik u kućnom pritvoru pod budnom prismotrom milicije i strogim nadzorom komunističkih krvnika koji su ga se bojali mrtvoga, pa su unatoč obećanju da će njegovo tijelo balzamirati i konzervirati u njega ulili 12 litara karbolne kiseline, a srce spalili. I kao što se ne može sakriti grad na gori, tako se nije mogao zaustaviti ni glas o njegovoj svetosti, koji i danas tako snažno živi u hrvatskom narodu. Čovjek koji je prošao ratišta Prvog svjetskog rata, čovjek kraj čije su glave sjevale i zujale šarapnele, čovjek koji je gledao smrti u oči iz dana u dan, ponio jednu bogatu, izuzetno bogatu životnu popudbinu. Pokazuje čvrstoću vjere s jedne strane. S druge strane, pokazuje da i u najtežim trenucima čovjek može, treba, u njegovom slučaju i mora biti stamen. Ta njegova nepokolebljivost, beskompromisno, dakle ustrajanje na načelima po kojima treba živjeti, po kojima se treba ravnati, dakle nije poput mnogih drugih se pognuo vrat pod ovom ili onom silom, dakle pokazao je da se može ostati stajati, dakle uzdignuto, živeći pod tim načelima i ako treba žrtvovati se za njih, i u tom smislu on svakako i dan danas svima nama treba biti uzor.
On možda nije onaj klasični mučenik da je bio raspet na križ, da mu je neko mačem odrubio glavu, da je bio stavljen na neku spravu za mučenje. Ali možemo vidjeti to njegovo mučeništvo kroz 14 godina, već od njegovog osuđenja, njegove osude na provođenje 16 godina strogoga zatvora, 5 godina lišenja slobode, odnosno 5 godina gubitka svih građanskih prava. I znači boravka 5 godina u zatvoru u Lepoglavi i 9 godina ovdje boravka u Krašiću. Njegova svetost nije ograničena samo na kršćane, već je svjetlost za sve ljude.